Više od 1000 navijača na tribinama, sjajna atmosfera i grupa igrača spremnih na hrabru i srčanu borbu za svaku loptu. Slika je to koja stiže iz Makarske i opisuje novo vrijeme Apfel, jedan od trenutno ponajboljih futsal klubova u Hrvatskoj. Makarani su posljednjih nekoliko sezona u vrhu domaćeg malog nogometa. Prije 2 godine su bili viceprvaci Hrvatske, a u ovu sezonu ušli su sa željom da se opet bore za trofeje. Jamac njihova uzleta je tvrtka Apfel, čiji je vlasnik predsjednik kluba Mijo Pašalić. Na klupu je stigao mladi stručnjak Teo Strunje, a igrački kadar pojačali su iskusni Slovenac Igor Osretkar te hrvatski reprezentativac Duje Bajrušović. Sasvim dovoljno da novo vrijeme postane kandidat za vrh ljestvice, što su pokazali u derbiju 4. kola prvenstva protiv prvaka Nacionala. Pred svojom publikom Makarani su se hrabro suprotstavili favoriziranim Zagrepčanima, i to bez Bajruševića koji je zbog viroze morao preskočiti derbi. Nacional je na koncu uzeo 3 boda, ali uz puno muke i prolivenog znoja. Fantastično borbeni domaćini na vratima su imali odličnog veterana Elvisa Perkovića, koji je zaustavio nekoliko pokušaja gostiju, sve dok u završnici prvog dijela nije svladao Kristijan Čujec. Novo vrijeme se nikad ne predaje. Vratili su se Makarani u utakmicu preko mladog Vlade Andrijaševića u 27. minuti, na oduševljenje brojnih navijača. Ipak, pojedinačna klasa hrvatskog reprezentativca Tihomira Novaka presudila je pobjednika. Mreža domaćih zatresla se u 37. minuti i bodovi su otišli u Zagreb. Nisu Makarani ni njihovi navijači bili previše razočarani. Pružili su odličan otpor momčadi koja je prošlog tjedna prošla među 16 najboljih u Europi. Pljesak na kraju utakmice sve je rekao. Mislim da smo zaslužili bod, nije spor Nacionalova kvaliteta, njihova igra, oni su dominirali, mi smo toga bili svjesni da će tako biti. Ostali smo 2 sata prije utakmice bez možda i ključnog našeg igrača Bajruševića. I jednostavno smo imali problem u rotaciji. Pa mislim da je evo ova slika što je šaljemo iz Makarske dvorane, to što Makarska može ponuditi. Dakle, puna dvorana, momci koji se bore do zadnjeg daha, ja se trudim, dajem neke savjete. Ja se nadam uz 1 do 2 pojačanja da možemo biti još konkurentniji. Kažem, tek smo krenili s radom, neki rezultati su već vidljivi, ali daleko je to od nečega pravog što mi želimo da biti. Pohvale na račun novog vremena stigle su i suparničkih redova. A zna se uvijek da je, znači, unazad, možda ne prošle godine, ali prije toga Makarska je ovdje bio uvijek praznik fucela. Kad god se dolazilo, bile su pune tribine, ugodan ambijent, onako kako bi to trebalo biti na svakom fucel terenu, tako da sve pohvale za Makarane. Treba naglasiti da je novo vrijeme Apfel jedini prvoligaški klub u Makarskoj, a čelnici kluba najavljuju još bolje dane za fucal u gradu pod Biokovom. 1000 ljudi je u dvorani, mislim da to nijedan klub u futsalu trenutno nemaju ovakvu atmosferu. Trudimo se, nastojimo dovesti to više sponzora i postići to bolje rezultate. Nije nam toliko presudan rezultat koliko nam je bitno da napravimo jednu lijepu priču u našoj maloj Makarskoj, gradu koji ima 10.000 stanovnika, imate 1000-1200 danas u dvorani, tako da je to za nas veliki uspjeh. Vidjeli ste danas tu na tribinama i kad snimite sve ovo okolo, dvorana je ko da se igra, ne znam, nija utakmica finala. Mislim da Makarani su to prepoznali i futsal je broj 1 u Makarskoj. Tako da ćemo mi nastojati i dalje raditi na tome da privučemo ljude, da filmiramo, radimo na tome da imamo podmladak, da imamo generacije ispod, da stvaramo naše igrače, da ne moramo stalno, ajmo reći tako, kupovati igrače, da imamo svoju mladost. Vidjeli ste danas, 3 momka su ušla koji imaju 18-19 godina i to nam je satisfakcija i to nam je neka bit da stvaramo dugoročno klub.